je li na pomolu najveći štrajk radnika u gradu Zagrebu. Vođe sindikata Zagrebačkog holdinga danas imaju važan sastanak, prigodu da pokažu jedinstvo u tome da su kredibilan subjekt u borbi za radnička prava pred upravom holdinga ili će se istopiti u nemogućnosti da formuliraju svoje zahtjeve i pokažu čvrst karakteran stav. To je važno, pogotovo sada, kada ih nevažnima želi učiniti uprava holdinga. Dva dana nakon što je prekinut kolektivni pregovor, znači već 23. prosinca, uprava je izašla s odlukom o materijalnim pravima radnika za 2023. godinu u visini od 46,5 milijuna kuna, što je, prema izračunu uprave, povećanje od 7,7% bruto mase plaća i neoporezivih isplata. I još su u blagdanskome duhu, kako kažu, isplatili prekjučer 27. prosinca nagradu u neto visini od 500 kuna svim zaposlenicima holdinga. Ta je nagrada bila na licitaciju pregovorima, a onda je, unatoč prekidu pregovora, sjela na račune radnika prije kraja radnog vremena. Lukav, vrlo lukav, ali dobrodošao potez. Isto tako, uprava je svojom odlukom dala više nego što je početno ponudila tijekom pregovora, ali ne i onoliko koliko su tražili sindikati. Pregovarački odbor sindikata tražio je financijski paket težak oko 87 milijuna kuna, odnosno prema izračunu sindikata oko 10% sadašnjeg iznosa plaća u Zagrebačkom holdingu. Ostavimo sada po strani neusklađenost ukupnog iznosa za plaće kako ga pokazuju sindikati i uprava holdinga. Neki bi rekli da je to manipulacija uprave holdinga, ali to je lako za stolom uskladiti jer je to egzaktan podatak. Ovdje možete na trenutak zaustaviti video i vidjeti što je to točno u odluci uprave holdinga. Zapitajmo se, kakvu će odluku danas donijeti sindikati holdinga? Hoće li biti jasni i čvrsti kao što su u prosvjedu bili radnici Čistoće? To je bio prosvjed radnika kakav Zagreb dugo nije vidio. Predsjednik sindikata Zagrebačkog holdinga Dražen Jović jasno je rekao da su spremni i na organiziranje štrajka do ispunjenja zahtjeva. A to je isto 10 dana ranije čvrsto najavio i Darko Kleinberger, predsjednik sindikata radnika Zagreb Parkinga, kad je iskazao oštro neslaganje s prosvjedom radnika Čistoće. Tim se sindikatima koji nisu stali uz radnike Čistoće Tomašević danima hvalio. I iz ovog vremenskog odmaka nevjerojatno je da ti sindikati nisu željeli čuti radnike Čistoće čiji je glavni zahtjev bio podizanje koeficijenta složenosti poslova i dodataka na uvjete rada iz prve, dakle najniže grupe složenosti poslova i za sve radnike koji rade na poslovima s posebnim uvjetima rada te usklađivanje koeficijenta složenosti poslova za sva radna mjesta koja su usporediva s istovrsnim poslovima u drugim podružnicama holdinga. Zbog ignoriranja tih zahtjeva, Zdravko Stojilković, predsjednik samostalnog sindikata radnika zaposlenih u komunalnim i srodnim djelatnostima u Čistoći, izašao je iz pregovora. Ali, gle čuda, uprava holdinga je dobro čula skandiranje radnika na prosvjedu kojima su tražili najodlučniju akciju sindikata, pa i štrajk. I sada je, unatoč tome što SSKH nije sudjelovao u pregovorima, uprava holdinga u svoju odluku ubacila, citiram, tijekom 23. godine dodatnih će 13,5 milijuna kuna biti usmjereno na usklađivanje prava radnika koji rade iste poslove unutar neke organizacijske jedinice ili poslove iste složenosti poslova u različitim podružnicama. Zdravka Stojilkovića nisu znali razumjeti ostale vođe sindikata u pregovorima unatoč tome što je skupio ogromnih 1116 potpisa radnika Čistoće u svega nekoliko dana, ali dobro su radnika u protestu čuli i razumjeli i Tomašević, i Novaković, i Vić. Sada je to sasvim bjelodano.
Nadam se da su poruku sa prosvjeda danas sa zakašnjenjem, ali ne prekasno, razumjeli i ostali sindikati. I da im je tih gotovo 1000 radnika Čistoće na radničkoj cesti pokazalo što znači biti čvrst i jasan u zahtjevima i kako se traži ono što se zahtjeva. Taj masovni i značajan prosvjed Lučonoša i snaga svih holdingovih sindikata. Zato s nestrpljenjem očekujemo zaključke današnjeg okupljanja predstavnika sindikata holdinga. Očekujemo da su se dobro pripremili za taj sastanak i da će sastanak uroditi čvrstim i zajedničkim odgovorom o daljnim koracima. Vjerujem da će izići s jasnim i snažnim zajedničkim priopćenjem za radnike, za upravu holdinga i za zainteresiranu javnost. Gospodo sindikalisti, prošli ste svakakve trenutke u odnosu s Novakovićevom upravom. Imali ste i dobre i loše dane u svojemu zalaganju za prava radnika. Sada imate iskustvo tih uspona i padova. Imate primjer snage radnika kad izađu na ulicu kao što su to napravili radnici Čistoće. Budite na visini misije sindikata. To pokažite javno svima koji vas žele čuti i onima koji vas trebaju dobro čuti. Je li nam na pomolu najveći štrajk radnika u Zagrebu? Za nove informacije pretplatite se na ovaj YouTube kanal.